Lijepi pozdrav iz Arelija Monte Carlo. Evo, javljamo vam se iz Gapa, tu u francuskim Alpama. Drugi dan je našeg boravka ovdje. William i Zoran su na brzincima još danas i popisuju zadnje brzince koji se voze u narednim danima. A mi smo ovdje u boksu i radimo zadnje pripreme na automobilu koji će sutra sa ovog mjesta krenuti put svog prvog brzinca. Auto je spreman, kao što smo već rekli nekoliko puta, auto je u klasi natjecatelja sa prednjim pogonom. Pred nama imamo dvije potpuno iste, a potpuno različite gume. To su zimske gume koje će se koristiti ovih dana na Reliju Monte Carlo. Jedna je obična zimska guma, mekana smjesa za dijelove koji su suhi pod snijegom, pod ledom, koji su miješani, gdje ima jako malo leda, će se koristiti ovakva vrsta gume. Na brzincima koji su pokriveni više ledom će se koristiti ovakva vrsta koja ima na sebi čavle. Većina relija će se odigrati upravo u odabiru guma. Ko pogodi gume imat će veliku prednost pred ostalima. Vrijeme je danas malo, možda čak i hladnije nego jučer. Bar osjećaj hladnoće je veći nego jučer jer je pomalo se spustila nekakva naoblaka i očekuje se gore na brzincima lagani snijeg. Kako nam vrijeme sad pokazuje, moglo bi biti snijega dodatno što ćemo stvarati velike probleme za jedan takav auto, ali nadamo se da će naša posada moći odigrati sve zahtjeve Monte Carlo. Ovdje u boksu još danas nas očekuje tehnički pregled vozila. Dečki sada pripremaju zadnje ono, finiširanje prije odlaska na tehnički i onda drugo je sve sutra kada starta prvi od dva brzinca koji se održavaju sutra, a nastavak i najteže kreće u petak kada se vozi pet brzinaca ovdje u okolici, subotu tri i onda zadnji dan idemo u bliže moru, bliže Monte Carlu, gdje nas u nedjelju očekuje četiri završna brzinska ispita.